Sukladno odredbama pravilnika o organizaciji i radu Hrvatske državne samouprave za 20. svibnja 2023. godine predsjednik HDS-a sazvao je izvanrednu sjednicu skupštine koja se održala u Hrvatskom vrtiću, osnovnoj školi, gimnaziji i đačkom domu u Budimpešti. Na dnevnom redu bilo je 15 točaka. Između ostalih prihvatila se potpora od Ureda predsjednika Vlade za obrazovanje narodnosnih pedagoga i kampove hrvatskog jezika i rebalans proračuna Hrvatske državne samouprave, ureda i institucija za 2023. godinu. O drugim važnim odlukama Skupštine izjavu je dao Ivan Gugan, predsjednik Hrvatske državne samouprave. Po zakonu mi moramo svakog svibnja sazvati skupštinu kako bi prihvatili bilansu naših poduzeća. Zbog tog smo imali vanrednu sjednicu. Naravno, tu je došlo i nekih drugih točaka dnevnog reda, drugih tema. Znači, najbitnije je to da smo prihvatili bilansu što Hrvatskog kazališta, što Kroatike, odnosno našeg zavičaja, našeg poduzeća u Republici Hrvatskoj. Bilo je dosta tema koje se vežu za školstvo, za obrazovanje Hrvata u Mađarskoj, upis djece u škole, vrtiće i tako dalje u naše 3 ustanove. Osim toga, došlo je do nekih novih informacija tijekom ovog tjedna. Ugovori o suradnji sa gradom Samotelom koji je izašao u susret prije 5 godina kad smo otvorili školski centar u Samotelu. Tako da, uglavnom, to su te teme što se tiče današnjeg dana poduzeća, odnosno školske teme. Osim toga, izvijestio sam članove skupštine o pripremama glede državnog hodočašća koji će biti 16. rujna u Komaru, to je Marijansko svetište za Hrvate u Pomurju i sve smo dogovorili kakav će biti program i što možemo očekivati. Članovi Skupštine HDS-a sljedeći put, ukoliko se neće dogoditi neka izvanredna situacija, zasjest će tijekom jeseni.